Kako ne bi bilo dosadno, ja ću još malo to začiniti sa muzičkim brojem da se svi prepoznaju koje treba. Pjesma je Chicago od Jure Stublića. Hvala. I nek mi se pridruže kolegice iz kluba za govornicom dok nas predsjednik pusti. Molim vas, nemate se pravo, gospodine Bauk, vi imate riječ, nemaju vaši zastupnici, molim vas da se maknete na mjesto. Ali one me ne ometaju, gospodine predsjedniče, vi njih možete dalje da, me, ja vas, da mene ometaju, ali one mene ne ometaju. Ok, molim vas kolegica Ahmetović i kolegice, izvolite sjesti na svoje mjesto. Izvolite sjesti na svoje mjesto, dajem prvu opomenu.